Magellan je nasilan orbiter koji je istraživao planetu Veneru od 1990. do 1994. godine i koji je tokom misije mapirao gotovo celu njenu površinu skrivenu ispod gustih oblaka koristeći inovativnu tehnologiju radara. Dobrodošli na kanal posvećen nauci i astronomiji, gravitacioni manevar. U ovom videu otkrićemo šta je sve Magellan otkrio o Veneri i vidjet ćemo kako je ova misija unapredila buduće istraživanja sunčevog sistema kroz prvu demonstraciju rizičnog manevra aerokočenja. Period između 1960. i 1980. godine bio je zlatno doba istraživanja planete Venere, tokom kojeg je lansirano 18 uspešnih ili delimično uspešnih misija, isključivo od strane Sovjetskog saveza i Amerike, među kojim je najveći uspeh bilo prvo uspešno sletanje sonde na površinu druge planete, odnosno Venere 9. Do 1980. godine sovjetski svemirski program je predvodio istraživanje Venere sa velikim brojem lansiranih sondi i orbitera, dok je američki svemirski program držao korak sa manjim brojem misija, ali sa većom stopom uspešnosti, i to putem Marinera 5 i 10, kao i kroz dve misije atmosferskih sondi Venera Pionir 1 i 2. Međutim, tokom 80-ih godina Sovjeti su apsolutno dominirali u istraživanju Venere, dok su se Amerikanci fokusirali na istraživanje drugih planeta sunčevog sistema kroz Voyager program i NASA je odlučila da je potrebno lansirati novu misiju ka Veneri kako bi se pariralo sovjetskom svemirskom programu. Uprkos velikom broju misija ka Veneri, bilo je i dalje jako puno nepoznanica, pre svega o detaljima površine koja je večito skrivena ispod gustih oblaka, a izvor novog interesovanja potekao je od istraživanja sovjetskih orbitera Venera 15 i 16, koji su mapirali severnu hemisferu tokom 1983. godine, kada je otkriven fascinantan pejzaž oblikovan vulkanizmom. Intrigirani podacima sa Venera orbitera, naučnici u NASA su se zalagali za dizajniranje orbitera koji bi mapirao minimum 50% Venerine površine u boljoj rezoluciji nego sovjetski orbiteri i otpočeli su planiranje ambiciozne misije koja je nazvana Venerin orbitalni fotografski radar ili skraćeno VOIR. Planirano je da misija ovog orbitera mapira površinu putem inovativnog radara u mikrotalasnom delu spektra sa ciljem da se utvrde detalje na površini u rezoluciji do 200 metara po pikselu, što bi između ostalog utvrdilo potencijalna mesta za sletanje budućih sondi. Međutim, visoki troškovi razvoja ove misije doveli su do prekoračenja budžeta i do konačnog otkazivanja njenog razvoja, ali naučnici nisu odustali i pred nas su izneli koncept jeftinijeg i skromnijeg orbitera koji bi ostvario slične planirane naučne ciljeve i ovaj koncept je konačno odobren 1985. godine, a nazvan je po čuvenom portugalskom moreplovcu Ferdinandu Magellanu, koji je 1522. godine prvi oplovio oko Zemlje. Naučni ciljevi misije Magellan su blago korigovani u odnosu na prvobitne planove za misiju VOIR i odlučeno je da se prvi put implementira nova tehnologija mapiranja sa radarom sa sintetičkim otvorom blende koji bi omogućio rezoluciju površine od minimum kilometar po pikselu, a planirano je da se mapira oko 70% površine kako bi se utvrdila geološka struktura i topografija Venere. Radi uštede prilikom razvoja misije Magellan, planirano je da se za orbiter iskoriste rezervni delovi i komponente koje su preostale od prethodnih misija ili od planiranih budućih misija, a odlučeno je da Magellan bude prva misija koja će biti lansirana putem Space Shuttle, što bi također smanjilo troškove. Iz Voyager programa iskorišćeni su raketni motori, primarna i sekundarna antena, kao i glavno telo orbitera, odnosno bus. Zatim su iz Galileo programa iskorišćeni računari za kontrolu visine i za upravljanje orbiterom, pirotehnička kontrola i sistem za distribuciju električne energije, dok su druge komponente iskorišćene sa sondi Mariner 9, Odisej i sa Space Shuttle. Magellan se snabdevao električnom energijom putem dve solarne ploče dužine 2,5 metra, što bi obezbedilo proizvodnju energije od 1200 vati koja je skladištena u dve nikl-kandijumske baterije na orbiteru, prvenstveno za upotrebu tokom istraživanja noćne strane Venere. Prvobitno je planirano da Magellan bude lansiran 1988. godine i da za 6 meseci stigne do Venere, međutim uništenje Space Shuttle Challenger iz 1986. godine odložilo je prvu misiju Galileo, a potom i Magellan, a pošto je Galileo imao ograničeni vremenski prozor za lansiranje tokom 1989. Magellan je morao da bude lansiran kasnije i da promeni planiranu putanju ka Veneri sa 6 meseci na godinu dana i 3 meseca. Konačno 4. maja 1989. godine misija Space Shuttle Atlantis sa Magellanom je uspešno poletela sa lancirnog kompleksa u Floridi i shuttle se postavio u nisku zemljenu orbitu, a tokom narednih 6 sati trajale su pripreme za odvajanje orbitera od shuttle. Teretna vrata na Space Shuttle su otvorena nedugo nakon ulaska u orbitu i inercijalni gornji stepen rakete sa Magellanom je polako odvojen, što vidimo na ovom fantastičnom snimku, a ovaj događaj je bio veoma značajan jer je to bio prvi put nakon 11 godina pauze da je NASA ponovo imala svemirsku sondu spremnu da istražuje sunčev sistem. Sat vremena nakon odvajanja od Atlantisa upaljen je raketni motor na inercijalnom gornjem stepenu i Magellan se uputio na heliocentričnu putanju koja bi dodirnula Venerinu orbitu, a zatim bi se sonda vratila nazad do Zemljine orbite, nakon čega bi raketni motori na Magellanu usporili brzinu sonde do konačnog susreta sa Venerom. Interesantno je da je Magellan prva međuplanetarna misija koja nije uključivala rotaciju sonde kao vid stabilizacije, a što je bio inženjerski izazov jer je inercijalni gornji stepen bio pogonjen raketom na čvrsto gorivo i svaka blaga devijacija od putanje je morala biti koregovana kako bi se obezbedila neophodna preciznost, što je učinjeno sa 3 korekcije putem 4 raketna motora na orbiteru Magellan. 10. avgusta 1990. godine Magellan je uspešno ušao u eliptičnu orbitu oko Venere sa inklinacijom od 85 stepeni i orbitalnim parametrima od 297 sa 8463 km u ukupnom trajanju od 3 sata i 9 minuta po orbiti. 6 dana nakon ulaska u orbitu, komunikacija orbitera sa Zemljom je iznenada prekinuta u trajanju od 15 sati, a 4 dana kasnije ponovo je došlo do prekida, ovog puta u trajanju od 17 sati, međutim inženjeri su relativno brzo rešili ovaj problem resetovanjem glavnog računara i otpočela je priprema za prvi ciklus mapiranja površine. Tokom prvog ciklusa mapiranja, koje je trajao od 15. septembra do 15. maja, Magellan je napravio 1792 orbite, tokom kojih je mapirao 84% površine, i to sa varijacijom u visini tokom snimanja koja je iznosila 2000 km u blizini severnog pola i 280 km na ekvatoru. Mapiranje je obavljeno putem radara sa sintetičkim otvorom blende koji je omogućio prikupljanje veoma detaljnih podataka o površini na veoma interesantan i domišljat način. Naime, radar sa sintetičkim otvorom blende, odnosno skraćeno SAR radar, emituje mikrotalasno zračenje u pulsevima tokom preleta letelice preko površine, a s obzirom da se letelica kreće veoma brzo u odnosu na površinu, vreme između uzastopnih impulsa radara omogućava preklapanje podataka i do naknadne rekonstrukcije signala, što doprinosi znatno boljoj rezoluciji. Razlika u vremenu između poslatih i primljenih radarskih impulsa u kombinaciji sa velikom brzinom sonde tokom preleta preko površine znači da za period između poslatog signala i primanja reflektovanog signala antena pređe znatno veću udaljenost nego što je njen fizički prečnik, što efektivno znači da se sintetički simulira znatno veća antena koja pruža mnogo bolju rezoluciju i otuda naziv ovakvog radara. Radar na Magellanu je imao 3 režima rada tokom mapiranja površine. Prvo je SAR radar emitovao nekoliko hiljada mikrotalasnih pulseva, nakon čega je visinomer slao sopstvene pulseve ka površini kako bi se utvrdila topografija terena, a u trećem režimu antena je beležila radiotermalnu emisiju površine kao i reflektovane mikrotalase iz prvog impulsa SAR radara, a zatim se ovaj ciklus ponavljao na svakih 200 do 800 milisekundi tokom trajanja proleta. Nakon izvršenja prvog ciklusa mapiranja, odobren je produžetak misije i odmah je otpočeo drugi ciklus mapiranja koji je trajao do 14. januara 1992. godine, tokom kojeg je mapirana prvenstveno južna hemisfera koja nije mapirana tokom prethodnog ciklusa, a što je podiglo ukupan procenat mapirane površine na preko 96%. Treći ciklus mapiranja je otpočeo dan nakon završetka drugog ciklusa sa ciljem da se popune praznine iz prethodna 2 mapiranja i sa ciljem prikupljanja stereofotografija, a po završetku trećeg ciklusa ukupno je mapirano 98% Venerine površine u sjajnoj rezoluciji od samo nekoliko stotina metara po pikselu. Nakon ovih ciklusa mapiranja, četvrti ciklus je podrazumevao merenje Venerinog gravitacionog polja tako što je antena bila okrenuta ka Zemlji tokom bliskog proleta iznad površine, što je omogućilo merenje ubrzanja orbitera usled varijacija u gravitaciji i to putem merenja Doplerovog pomeranja signala. Od 24. maja do 2. avgusta 1993. godine kontrola misije na Zemlji je odlučila da sprovede fascinantan eksperiment aerokočenja koji je decenijama ranije predložen kao jeftin i efikasan način za usporavanje svemirskih sondi radi zaokruživanja eliptične orbite. Predloženo je da Magellan koriguje eliptičnu orbitu tako da tokom najbližeg dela orbite proleti kroz visoke slojeve atmosfere, što je bilo vrlo rizično jer je ovakav manevar mogao dovesti do sagorevanja sonde, ali ukoliko bi sve bilo izvedeno kako treba, manevar bi doveo do blagog aerodinamičkog usporenja letelice i nakon nekoliko desetina ili stotina ovakvih proleta, sonda bi smanjila eliptičnost svoje orbite bez ikakvog utroška goriva. Tokom 2 meseca aerokočenja kroz više stotina bliskih proleta, Magellanova orbita je svedena na 180 sa 540 km, sa prvobitnih 300 sa 8000 km, što je potvrdilo da je ovaj manevar izvodljiv i veoma je efikasan, a omogućuje prikupljanje znatno kvalitetnijih podataka o gravitacionom polju Venere tokom narednih godina. Ohrabreni uspehom ovakvog orbitera i s obzirom da su do tog momenta ostvareni svi naučni ciljevi misije, kontrolori misije na Zemlji su osmislili još jedan rizičan eksperiment nazvan vetrenjača, kojim bi detaljnije utvrdili strukturu visokih slojeva Venerine atmosfere za buduće planirane misije i orbitere. Tokom eksperimenta vetrenjače, Magellan je orijentisan tako da njegovi solarni paneli budu pod pravim uglom u odnosu na smer kretanja kroz atmosferu, dok su raketni motori upaljeni kako bi se sprečila rotacija izazvana atmosferskim trenjem i tokom eksperimenta je zabeleženo zagrevanje solarnih panela do 120 stepeni Celzijusa. Degradacija solarnih panela usled 5 godina surovih uslova u svemiru drastično je smanjila proizvodnju električne energije i zato je odlučeno da Magellan sagori u Venerinoj atmosferi 13. oktobra 1994. godine upravo koristeći solarne panele kako bi se posljednji put promenila putanja i ova fascinantna misija je konačno završena. Podaci prikupljeni tokom misije Magellan otkrili su da je najveći deo Venerine površine prekriven velikim brojem vulkana kao i poljima i visoravnima sačinjenim od vulkanske lave, a najveći vulkan je Teija Mons koji ima visinu od 4 km i čiji tokovi lave se prostiru 800 km oko vulkana. Najviša planina na Veneri je Maxwell Montes sa visinom od 6,4 km, a uslovi na njenom vrhu su znatno hladniji u odnosu na ostatak površine, jer prosječna temperatura iznosi 380 stepeni Celzijusa, a atmosferski pritisak je 45 bara, u poređenju sa mestom sletanja sonde Venera 9, gde je zabeležena temperatura od 485 stepeni i pritisak od 92 bara. Alfa regio je velika oblast koja se prostire 1500 km po površini i odlikuje se terenom ispresecanim uzvišenjima i udubljenjima visine nekoliko kilometara koji je nazvan Tesera, zbog toga što su ruski naučnici koji su analizirali podatke sa sondi Venera 15 i 16 primetili da teren iz orbite pomalo liči na parket, a ovaj teren je također ispunjen neobičnim vulkanskim kupolama koje su često grupisane. Na površini su također zabeleženi brojni kanali nastali usled tokova lave, poput ovog kanala u regiji Fortuna Tesera ili ovog izrazito neravnog terena u regiji Afrodite Tera, a također su jasno vidljivi tokovi lave izazvani udarima asteroida, poput ove fotografije kratera Adams koji ima 87 km u prečiku. Kombinacija topografskih podataka sa stereofotografijama koje je zabeležio Magellan, zajedno sa podacima o boji površine koje su prikupile Venera sonde, omogućilo je stvaranje fantastičnih 3D mapa terena koji predstavlja otprilike četvrtinu celokupne površine planete, a što nam pruža neprikosnoven pogled na ovaj svet. Gledano iz ove perspektive, vulkanske kupole iz Alfa regio zaista izgledaju impresivno i vidimo da su uzdignute u odnosu na okolni teren, a ova divna fotografija pokazuje pejzaž u oblasti nazvanoj farma kratera, gdje vidimo 3 blisko grupisana kratera, svaki sa pojedinačnim prečnikom od preko 40 km. Misija Magellan pružila nam je fantastične podatke o Venerinoj površini skrivenoj ispod gustih toksičnih oblaka i postavila je put za buduće svemirske misije kroz demonstraciju novih tehnika i tehnologija poput aerokočenja i SAR radara, što je zauvek promenilo način na koji istražujemo naš sunčev sistem. Hvala vam što ste gledali ovaj video i nadam se da ste uživali. Ukoliko želite da podržite kanal, postanite član i kliknite na dugme hvala ispod videa za jednokratnu donaciju, a svakako ostavite like i prijavite se na kanal kako ne biste propustili sljedeći video. Veliki pozdrav i vidimo se u sljedećem videu.